Acika, gledaj tetu i ponavljaj za tetom. Čekaj. Čekaj. Čovjek. Čovjek. Ukoliko dijete u 2. godini života ne razumije govor ili do 4. godine ne propriča, neophodno je da se roditelji obrate za pomoć logopedu. Upravo takva nastava odvija se u aktivu za pomoć djeci ometenoj u govornom razvoju. Nastava se izvodi u ambijentu dječje igraonice, tako da mališani nesvjesno i igrajući se uče pravilno govoriti. Jedno 30 djece više ne dolazi, nema potrebu da dolazi. Tu smo, mislim, pravo odradili posao, da li da je bila riječ o pripremi za školu govorno ometenog djeteta ili su bili govorni zastoji. Koji su najčešći problemi kod mališana? Rekla bi na ovom našem području da su najčešći govorni zastoji. Mislim da to ima i svoj jedan uzrok. Roditelji su preopterećeni, nemaju mogućnost da se toliko bave svojim djetetom. A znate kako, i društvo ne daje neku posebnu mogućnost da se roditelji educiraju u tom smislu. Roditelji ističu da je najvažnije na vrijeme primijetiti govorni poremećaj kod djeteta. Što se ranije uoči nepravilnost, lakše se otlanja. Moje dijete, znači, kad sam se obratila, logopedu imalo neki govorni problem, međutim, sa 2,5 godine je to se primijetilo, međutim, logoped je to odmah intervenisali smo na vrijeme, uključili smo se u igraonicu, u određene vježbe, tako da je to sad postiglo vrlo značajne rezultate. U igraonicu nerijetko dolaze i djeca koja su rasla u dvojezičnim sredinama. Zbog takvog okruženja djeca imaju poteškoća prilikom izgovora kod oba jezika. Pa dvojezična sredina je sama po sebi uzrok nastanka mnogih govornih nedostataka, pogotovo govornih zastoja, vrlo često. Dvojezična sredina se može formirati vještački, mislim da treba na vrijeme upozoriti roditelje, to su ovi današnji računari, crtani filmovi na stranim jezicima. Imala sam nekoliko slučajeva gdje djeca govore njemačkim jezikom, u Njemačkoj nikad nisu bili. Dijete ima malo problema da prelaska s jezika na jezik, malo se buni, što kaže, nije isti govor, nije isto okruženje. Tamo kad se igra sa djecom, djeca govore italijanskom, ovdje dobro je. Uglavnom sada našli smo ovu igraonicu, nismo ni znali za nju. Godišnje kroz igraonicu prođe više od 100 mališana. Treba reći da nerijetko ovdje dolaze i odrasli koji imaju problema sa mucanjem.